Zdravo, djeco. Ja sam šumski maestro. Sviram, pjevam, pomalo spavam i družim se sa vašim starim prijateljima. Vi ih dobro poznajete. To su šumski patuljci, Borko i Pečurko. A danas želim da vam ispričam priču o tome kako su Borko i Pečurko učili o minama. Kad za loptom ludo juriš, u pobjede kada žuriš i kad želiš faca biti, pa sve druge zadiviti. Kad išaraš svoje lice poput strašnog poglavice, kad si željan da se boriš i ratnike svoje brojiš. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Kad te čupka i crv sumnje kad te kopka, kad se želiš uvjeriti, samo malo istražiti. Lopta je za igralište, indijanci za dvorište, crteži su za maštanje, a igračke za igranje. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Sa mostova ne silazi, u pećine ne ulazi. Borko! Borko! Šta je? A znaš li ti kako glasi pitanje za danas? Ko je sagradio prvi most? I zato me zoveš? Ko je sagradio prvi most? Joj, ko je sagradio prvi most? Pa vjerovatno priroda. Priroda? Kako je priroda mogla sagraditi prvi most? Pa ona nema ruke. Pečurko, priroda nema ruke, ali je vjerovatno neko drvo slučajno palo preko potoka i ostalo tako da leži. Ostalo da leži, pa šta? A ljudima onda nije bilo teško da se na to ugledaju, pa su i sami počeli obarati drveće preko potoka da lakše pređu. I mogu ti reći da su se takvi mostovi dugo upotrebljavali. A da te pitam još nešto. Ko je... Čujem. Danas pričate o mostovima. Šta je sad? Od policajke smo naučili gdje se mine najčešće nalazi. Znamo sve. Da, znamo sve. Znate li možda kako se treba ponašati na takvim mjestima? Pozvaćemo mi mudru sovu. Ona bi to mogla znati. Pozovim učiteljicu. Učiteljicu? Pa dovešću vam učiteljicu. Ima li ovdje tabla? Vidim, morat ću se snaći i bez nje. U čemu je znači problem? Ne znamo šta treba raditi, kako ono ptica kaže, ponašati. Kako se treba ponašati na nepoznatim mjestima? Prvo, nikada ne idi sam u nepoznata područja. Drugo, ne podiži ništa što nije tvoje.
može biti mina. Ne budi uvijek malac radoznalac. Treće, ne dozvoli prijateljima da se igraju sa opasnim predmetima koje ne poznaju. A šta su to opasni predmeti? Opasno može biti sve što je u nepoznatom području, naročito od metala ili plastike. Gdje sam stala? Ne dozvoli prijateljima da se igraju sa opasnim predmetima. Upozorite ih da je to opasno. Ako vas ne poslušaju, tutanj! Tako je. Ako vas ne poslušaju, bježite dok ih ne izgubite iz vida. I o tome odmah obavijestite nekog odraslog. I uključi klikere. Vrlo dobro. Moraš da zapamtiš nešto važno. Neki kamen, neko drvo ili nešto drugo. To će ti pomoći da objasniš gdje si ostavio svog prijatelja. Baš mi nedostaje tabla i kreda. A šta ste htjeli napisati na tabli? Htjela sam da napišem kako ćemo naučiti nešto više o opasnim mjestima. Recite nam. Organizovat ćemo sekcije u školi, da djeca razgovaraju o tome. Vrlo je važno da djeca između sebe razgovaraju o minama. Gledat ćemo televiziju, čitat ćemo knjige. Iz knjiga se može mnogo toga naučiti. Nego, maestro... Na putu iz škole kući, po sigurnoj hodaj stazi i zapamti riječi moje. Ne diraj što nije tvoje i zapamti riječi moje. Ne diraj što nije tvoje. Nastavnici, učitelji, nama puno znanja treba, podataka o minama, puno slika i poruka i o njima, udžbenika. Nastavnici, učitelji, nama puno znanja treba, podataka o minama, puno slika i poruka i o njima, udžbenika. Nikada ne idi sam u nepoznata područja. Ne dozvoli prijateljima da se igraju sa opasnim predmetima koje ne poznaju. Organizovat ćemo sekcije u školi. Gledat ćemo televiziju. Čitat ćemo knjige. Iz knjiga se može mnogo toga naučiti. Da.